Izmjene kojima se ukida odredba o istovremenom raspuštanju predstavničkih tijela i čelnika jedinica lokalne i regionalne samouprave rezultat je političke trgovine između gradonačelnika Bandića i premijera Plenkovića. Naime, Bandić je osigurao većinu HDZ-u u Saboru, a ovim putem HDZ mu vraća uslugu, tako da Bandić više ne treba brinuti o većini u Skupštini grada Zagreba. Ukoliko ovaj štetočinski nacrt zakona prođe i bude izglasan, širom Hrvatske imat ćemo stotine nesmjenjivih lokalnih šerifa, te predstavnička tijela koja su u potpunosti podređena. Zato tražimo da se ovaj štetočinski nacrt zakona povuče iz daljnje procedure. Ministar Kuščević obrazlaže ovaj skandalozan nacrt zakona potrebom da se spriječi po njihovoj računici oko 150 prijevremenih lokalnih izbora. Međutim, analiza profesora Koprića sa Pravnog fakulteta u Zagrebu pokazuje da je u posljednje 4 godine, koliko je postojeći model na snazi o istovremenom raspuštanju predstavničkih tijela i čelnika jedinica samouprave, bilo samo oko u prosjeku 12 prijevremenih izbora godišnje. Dakako ima i drugih spornih točaka samoga prijedloga izmjena i dopuna zakona. Jedan od njih je, svi smo svjedočili neki dan da je jedan, na primjer, župan Požeško-slavonske županije, smijenjen, to je bit će mogućnosti da ga se smijeni upravo zahvaljujući tome da će se raspravljati o proračunu, da kako smijenit će ga stranka jer ona tamo ima većinu. To više neće biti moguće. Vrlo je zanimljivo da se neće moći tražiti opoziv gradonačelnika, župana ili načelnika godinu dana prije raspisivanja novih izbora. Ovaj zakon ne smije proći, on je doista lex šerif. Iznimno se protivimo ovom zakonu jer se njime praktički ukida zadnja linija obrane koje mi kao predstavničko tijelo imamo ispred samovolje apsolutne lokalnih šerifa. Na ovaj način onemogućava se kontrola trošenja proračunskog novca i praktički se svi zastupnici stavljaju u poziciju ucjenjivanja gdje se ne mogu na nikakav način protiviti štetnom ulaganju ili nekakvim lošim projektima.